Drage petašice i petaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Naša današnja tema je sklonidba pridjeva. Obradit ćemo danas novo nastavno gradivo i naučiti sročnost pridjeva i imenica. Nakon toga ćete prepoznavati određeni, neodređeni oblik u svim padežima. Značite razliku između imeničke i pridjevske sklonidbe. Samostalno ćete sklanjati zadane primjere i shvatit ćete ulogu naveska u sklonidbi pridjeva. Pa krenimo redom. Naša današnja tema, pa i naslov, sklonidba pridjeva. Nadam se da se sjećate kako u hrvatskom jeziku razlikujemo određeni i neodređeni vid, odnosno oblik pridjeva. Određeni prepoznamo po tome što u muškom rodu jednine u nominativu ima nastavak i, kao u primjeru veliki. Neodređeni ima ništični nastavak, kao u primjeru velik. Određeni vid odgovara na pitanje koji, a neodređeni kakav. Kod neodređenog vida različiti su nastavci od imenice na koju se odnosi. Danas sam u plavom kaputu. Pogledajte, pridjev plavom ima nastavak om, a kaputu ima nastavak u. Za razliku od toga, neodređeni vid pridjeva ima isti nastavak kao i imenica na koju se odnosi. Danas sam u plavu kaputu. I pridjev i imenica imaju nastavak u. Kod određenih pridjeva bit će samo manjih problema u muškom i srednjem rodu jednine. Ostalo neće biti problema. Spomenuli smo već danas sročnost pridjeva. Slaganje je to pridjeva s imenicom u rodu, broju i padežu. Pogledajmo primjere. Jeo sam hladnu juhu. Jeo sam koga ili što, hladnu juhu i pridjev i imenica su u akuzativu. U kući nema bijelih ruža. Nema koga ili čega, bijelih ruža i pridjevi i imenica su u genitivu. Zamislite pak da sam rekla ovako. Jeo sam hladnog juha ili u kući nema bijelom ruža. Dakle, i pridjev i imenica moraju biti u jednakom rodu, broju i padežu. Evo nam i sklonidbe pridjeva. Rekla sam kako su jedino problemi u muškom i srednjem rodu jednine. Pogledajmo muški rod jednine, određenog i neodređenog vida, odnosno oblika pridjeva. Određeni oblik pridjeva sklanja se po pridjevskoj sklonidbi. A to pogledajte što znači. To znači da pridjev ima svoje nastavke, a imenica svoje. Kod neodređenog vida pridjeva je pak imenička sklonidba. Zašto? Zato što i pridjev i imenica imaju isti nastavak. Pogledajte, na primjer, velikom gradu i veliku gradu, dakle dativ. Komu ili čemu prilazim? Velikom gradu je određeni pridjev, a prilazim veliku gradu je neodređeni pridjev. Slično je i kod srednjeg roda jednine. Dakle, razlika je u tome što određeni vid pridjeva ima pridjevsku sklonidbu. Dakle, različiti su nastavci kod pridjeva i kod imenica. Za razliku kod neodređenog vida gdje su nastavci jednaki. Iako nam se možda čini da, budući su nastavci jednaki, da bismo to češće rabili u svom razgovornom jeziku, zapravo ovu imeničku sklonidbu vrlo rijetko koristimo. Pogledajmo sada navezak. Kojeg automobila nema u garaži? Odgovor može biti nema zelenog automobila, ali možemo i odgovoriti nema zelenoga automobila. Ovo a, odnosno ovaj samoglasnik, naziva se navezak i on ne mijenja značenje riječi. Dakle, možete ga ili ga ne morate rabiti. Kad govorimo o sklonidbi pridjeva, primijetit ćemo nešto u odnosu i obliku muškog roda te ženskog roda i množine. Oni pridjevi koji u muškom rodu završavaju na an, u ženskom rodu imaju ovo a koje se gubi, a zovemo ga nepostojano a. Evo primjera da bude lakše. Muškarac je trijezan.
Međutim, žena nikako neće biti trijezana, nego će žena biti trijezna, a ljudi trijezni. Jednako je tako u primjeru smiješan novinar. Novinarka nikako neće biti smiješana, nego smiješna novinarka i smiješni novinari. Pogledajmo i još neke primjere. Pridjev gladak u ženskom rodu glasi glatka, u množini glatki. Težak, teška, teški. Nizak, niska, niski. Pazite i na pridjev mastan. U ženskom rodu i množini glasi masna i masni. Provježbajmo sada malo. Evo nam 2 primjera rečenica. Jučer mi se posebno svidio onaj koji žuti kaput. Budući pridjev odgovara na pitanje koji. Pridjev je određeni. U drugoj rečenici već dugo nema kakva broda, bijela broda, pa je pridjev neodređeni. Pokušajte u ovoj rečenici. Kupila sam srebrni lančić. Nastavak je i, pa se radi o određenom pridjevu. Ručak je na sivom tanjuru. Pogledajte. Pridjev sivom ima različit nastavak od imenice na koje se odnosi, odnosno nastavak je om, a kod imenice je u. Dakle, radi se o određenom pridjevu. Ručak je pak bio poslužen na bijelu tanjuru. Pridjev i imenica imaju isti nastavak, dakle pridjev je neodređeni. I evo još samo jedan primjer. Zadovoljna sam zelenim ogrtačem. Ako ne znate koje je bilo pitanje prije, ne možete točno odrediti radi li se o određenom ili neodređenom pridjevu, jer se radi o instrumentalu, a ako pogledate ponovo tablicu, vidjet ćete da je on jednak za oba vida.